Koje su različite vrste parazitskih bolesti? Paraziti su organizmi koji žive na ili u domaćinu i dobivaju hranu od domaćina. Iako postoje tisuće poznatih parazita, samo oko sto utječe na ljude. Problemi uzrokovani parazitskim infekcijama kreću se od manje nelagode do ozbiljnih bolesti. Tri vrste parazita koji utječu na ljude su protozoe, helminti i ektoparaziti. Neke parazitske bolesti će na kraju nestati same, dok druge mogu uzrokovati invaliditet ili smrt ako se ne liječe. Protozoe su mikroskopski, jednostanični organizmi koji se prenose na ljude prvenstveno putem zagađene hrane ili ugriza insekata. Kukac koji prenosi bolest kroz svoj ugriz naziva se vektor. Najčešći vektor je komarac, koji može prenijeti žutu groznicu, filariasis, elephantiasis, heartworms i malarije. Malarija je najrazornija parazitska bolest koja svake godine ubija više od milijun ljudi, uglavno male djece u podsaharskoj Africi. Muhe također mogu biti vektori, a razne vrste šire parazitske bolesti kao što su spavanje i riječna sljepoća. Helminti, druga kategorija odgovorna za izazivanje parazitskih bolesti su veliki, višestanični organizmi koji se mogu vidjeti golim okom u njihovoj odrasloj formi. Ova se skupina sastoji od ravnih crva, sisaljki kao što su mehurići i trakavice, crvi s trenovitom glavom i okrugli crvi. Crvi se uglavnom ne hrane na domaćinu, ali uzimaju hranjive tvari iz domaćina. Simptomi infekcije crva uključuju svrab, povraćanje, gubitak težine, povećan apetit bol u trbuhu, obstrukcije crijeva i bolove u zglobovima i mišićima. Dok se parazitski crvi mogu naći širom svijeta, oni su najčešći u Kini, Bliskom istoku, Južnoj Americi, Africi i na Karibima. Ektoparaziti su organizmi koji se vežu ili kopacaju u kožu dugo vremena, a uključuju krpelja, grinje i buhe. Krpelji se ukopevaju pod kožu oslobađajući toksine koji uzrokuju razne bolesti uključujući groznicu u rodski montainu bolest krpelja u coradu i bolest klimes grinje kao što su čigers i šuga uobičajene su u toplim ili prepunim područjima i uzrokuju iritacije kože buhe mogu nositi tifus i bubonsku kugu također poznatu kao crna smrt Konstaminirana voda i hrana su česti izvori parazitskih infekcija. Giardija infekcija se događa globalno, a dolazi iz netretrane vode. To je češće među ljudima koji su planinarili i pili potok ili riječne vode, ili koji žive u područjima s neodgovarajućom vodom. Liječenje vode ili korištenje flaširane vode prilikom putovanja u takvim područjima može spriječiti mnoge parazitske bolesti. Pravilno pranje ruku prije pripreme ili rukovanja hranom je još jedna značajna preventivna mjera. Parazitske bolesti rašrene su u tropskim i subtropskim klimama. Upotreba pesticida eliminirala je malodobnosti rođene od insekata, kao što je malarija, u mnogim dijelovima svijeta. Neke regije, nažalost, nemaju sredstava za donošenje preventivnih mjera ili za liječenje onih koji se zaraze osim onih koji umiru od malarije, tropske parazitske bolesti kao što su limfatični filariasis, onhocercijasis i gvineski crv godišnje dobiju još pola milijuna žrtava. Uzimanje preventivnih mjera, kao što su samo pijenje vode, pranje ruku i korištenje sprejeva za insekte mogu biti vrlo uspješni u izbjegavanju parazitskih bolesti. Ako osoba ima simptome parazitske infekcije, Treba potražiti hitnu liječničku pomoć. Većina ovih infekcija može se uspješno liječiti antibioticima i drugim lijekovima.